podnošenjem zahtjeva za smjenu načelnika općine Velika Kladuša Edina Behića, radio Velika Kladuša koja je kao javni servis svih građana pretvorio se u govornicu i privatnu stanicu Edina Behića, što je suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine, suprotno zakonu komunikacija BiH i kodeksu o emitovanju radio-televizijskog programa. Tokom višeminutnih monologa Edina Behića otvoreno su vrijeđani, omalovažavani i podcjenjivani pojedini vijećnici u općinskom vijeću, a da urednik radio programa, iako mu je to zakonska obaveza, nije prekinuo takvo emitovanje. Na jednoj od sjednica Edin Behić je braneći okupaciju javne radio stanice rekao kako on, za razliku od općinskih vijećnika, ima pravo na javnost rada jer je općinski načelnik, pa se tiče dojam da radio Velika Kladuša postoji samo da bi na njemu govorio Edin Behić. U prilogu tome ide i nedavna konferencija za štampu koja je sazvala predsjedavajuća općinskog vijeća, a na radiju kao i na web stranici radija emitovan je prilog govora predsjedavajuće u trajanju od 1 minute i komentar načelnika na njenu konferenciju u trajanju od 13 minuta. Zato s pravom postavljam pitanje i tražim pismeni odgovor. Kojim pravilnikom i zakonom je određeno vrijeme gostovanja na radiju kao i emitovanje obavijesti, komentara i reagiranje pojedinca ili organizacije? Koliko je općina Velika Kladuša platila uslugu radio Velikoj Kladuši za emitovanje emisija, intervjua i obavijesti Edina Behića? Koliko vijećnika iz ovog saziva općinskog vijeća je gostovalo na nekoj od emisija radija Velike Kladuše i koliko njih je imalo intervju na radiju Velika Kladuša? Na koji način radio Velika Kladuša služi građanima općine Velika Kladuša? I koliko emisija je mjesečno napravi u mjesnim zajednicama, kada i koliko emisija su snimili sa predstavnicima mjesnih zajednica?